htjeli smo zapljeskati ovako ovoj sjajnoj inicijativi Silent Cafea. Mi jesmo napravili to. A mi ćemo vam sada predstaviti jednu zanimljivu knjigu. Da, jer je inkluzija osoba s invaliditetom, dakle uključivanje u svakodnevni život, itekako važna, a to znaju i naši para-tekvandoaši ili tekvandoisti. Gleda nas jezičar, zato to moram pitati. Tekvandoaši koji su nam došli s knjigom u studiju. Knjigu koju je napisala Martina Peranović, autorica knjige, a s nama je i Vlado Požežanec, direktor Hrvatskog para-tekvando saveza i jedna od aktivnih sportašica u tom sportu, Biserka Sambol. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Hvala. Evo za početak riječ dvije o samoj knjizi. Otkud ideja? Ideja je nastala zapravo postepeno. U samom startu, kako svi mi dolazimo iz tekvandoa, i pojavila se potreba nakon uključenja. Znači, došla nam jedna grupica rekreativaca. Bili smo stavljeni zapravo u vatru. Nismo znali od kuda početi i kako, jer oni su sami izrazili želju da se žele baviti tekvandom. Došli su na rekreaciju, ali kad su vidjeli našu djecu u klubu koja se bave regularnim tekvandom, oni to hoće. Sad kako? Ipak smo ih uključili. Ali nismo znali u biti na koje načine pristupiti. Literatura je bila nikakva. I onda je došlo zapravo do ideje da si ja to probam nekako sistematizirati, napraviti sebi nekakve skripte od kojih bi krenulo se dalje. Literatura na općenito je bila jako štura, vezana uz para-tekvando uopće ne postoji, nešto malo ima, ali više sociološkog nekakvog... Ne samo kod nas, nego u svijetu. U svijetu uopće nema, ne. I tako je to od te skripte, malo po malo, nadopunjavala se i došla je ideja, zapravo je bila ideja od gospodina Požežanca da to pretvorimo u knjigu i knjiga je ugledala svjetlo dana. Vlado, kakva je razlika između tekvandoa i para-tekvandoa? Prva razlika je u pristupu, jer mi želimo para-tekvando prezentirati u pravom smislu, u pravom svjetlu kako on radi, a nezgodno je bilo stvarno ovo što je Martina rekla, mi nismo imali u početku nešto ovdje, niti u svijetu nema ništa, a tekvando kao takav zna se da je to olimpijski sport, da je on već firmiran u svijetu. Para-tekvando je još prije nekih 10 godina je krenulo s borbenim dijelom, međutim sada je evo na olimpijadu uvršten, na paraolimpijadu uvršten i para-tekvando. Prvi puta 2020. godine će biti u Tokiju. Evo i sad smo prije neki dan dobili informaciju da je ovaj tehnički dio, to su borbe, da ovaj tehnički dio para-tekvandoa će biti 2024. godine. Nadamo se, kako sada stvari stoje, bit će uvršten također na paraolimpijadu, a to je upravo ovaj dio koji mi prvenstveno radimo s osobama s intelektualnim teškoćama. Oni ne idu borbe nemaju, nego imaju samo natjecanje o tehnikama. Razlika je što naši natjecatelji u para-tekvandou imaju određenih teškoća i mi moramo prilagoditi taj tekvando njihovim potrebama i mogućnostima. I od njih se ne može tražiti nešto što se u regularnom tekvandou radi jer nije moguće. Osim intelektualnih teškoća, tu su i tjelesne teškoće, tako da je... Ali bome naša Biserka je prvakinja Hrvatske u para-tekvandou. Čestitamo. Čestitamo i pripala vam je čast biti na naslovnici prve knjige. Hvala. Koliko dugo se bavite upravo tekvandom? 3 godine, od 2014. godine. I? Kako vam ide? Prvakinja je sjajno. Odlično. Osvojila sam 3. mjesto u Poljskoj, u Varšavi, prošle godine. Jako sam zadovoljna tim uspjehom. Ove godine sam bila na natjecanju u Austriji. Tamo sam također 1. mjesto osvojila. Znači često putujete na natjecanja? Pa dosta se natječem, eto, tako da jednostavno volim se natjecati. Imam stvarno taj sportski duh. Pa svakako da, kad ste došli do prvakinje I moramo reći da rezultata. Osim tekvandoa kuglali ste prije nego što ste se počeli baviti ovom borilačkom vještinom. Kako vam je išlo u kuglanju?
Dobro, ali para tekvando je bolji. Pa eto, neka i ostane tako. Treba reći, kako smo rekli da nije bilo nikakvih materijala ni na kojem jeziku, onda biste možda mogli ovu knjigu prevesti na neke druge jezike, pa da to bude prvi priručnik za para tekvando, ali i za neke druge sportove, jer je primjenjiva knjiga i za ostale. Krenuo je već, prevodi se knjiga na engleski jezik, u planu je i prevod na njemački jezik. Sad, kada će to biti, još točno ne znamo, ali planira se, znači, početkom sljedeće godine da će izaći i englesko izdanje. Jeste li poslali u možda Tekvando federaciju da vide tamo što ste vi napravili sjajno u Hrvatskoj? Da, knjiga je prezentirana još u obliku skripte, znači prezentirana je u Emiratima na sudačkom seminaru. Dobila je sve pohvale i tako da VTF je načelno zainteresiran za, znači Svjetska tekvando federacija. Za knjigu se ćemo vidjeti dalje kako će to ići. Niste nam odali tajnu koja je vaša veza i tekvandoa? Znači, inače sam se bavila prije tekvandoom, sada je krenulo to sve skupa para tekvando. Kakva je situacija u Hrvatskom para tekvando savezu? Koliko sportaša imate? Gdje se sve natječete? Evo, čuli smo da dosta često i putujete. Pa, ovaj trenutak u samom gradu Zagrebu je sjedište para tekvandoa Hrvatske uglavnom. Najveći broj natjecatelja njihov koji se ne natječu svi, nego koji treniraju i koji vježbaju para tekvando imamo upravo ovdje. Oko 30-ak trenutačno. Ako pribrojimo i ove koji su novo pridošli, onda je tu se cifra penja skoro do 50 osoba. Ali evo sad se malo proširi u Hrvatskoj. U Vrbovcu je osnovan para tekvando klub. Sada smo dobili upiti iz Slavonskog Broda. Poslije nove godine planira se jedan para tekvando klub i u Puli osnovati, tako da je to pomalo kreće. Mi smo jako zadovoljni jer naš Hrvatski para tekvando savez je proslavio upravo godišnjicu. Znači 12.11. smo osnovani prošle godine. Uz sve administracijske probleme i administratore koji su nam stvarali probleme i birokratske, i mi smo uspjeli odraditi ovaj dio. Ovo što je Biba već spomenula, ova knjiga je nastala iz skripte koju smo mi planirali za njih pripremiti. Međutim, pošto u svijetu nema ništa, onda je, evo, Martina se potrudila, stvarno je radila puno noći, moram reći, i napravila je knjigu prvi puta u svijetu. I primjenjivu za druge parasportove. Tako je, može se primijeniti za druge parasportove jer u nekim poglavljima nije samo para tekvando, objašnjenje detaljnije nešto, ali se može primijeniti i, ne znam, prema potrebi što je potrebno. Ako se ja smijem nadovezati, znači tu postoji u para tekvandou jedna terapijska komponenta koja zapravo nadilazi ovu sportsku. Znači u para tekvando može se uključiti svatko. Čak i paraplegičari koji uopće nisu pokretni. Znači, jedna socijalna komponenta je tu isto jako izražena. Ti ljudi nalaze smisao života kroz taj sport. Tako da, znači, sami ovi sportski rezultati i kod nas, konkretno kod nas u cijelom ovom putu, sportski rezultati su došli spontano. Znači, sve je krenulo od nekakve rekreacije. Onda se pojavila se želja, ajde idemo probati na nekakvo natjecanje, idemo probati ovako, onako. Tako da je i to još jedan dodatni motiv. I taj motiv je cijelo vrijeme prisutan. Stalno postoji nekakva nova motivacija koja tjera ljude naprijed. I to je sport za cijeli život. Jer ja sam, Biba, čula da vi niste propustili niti jedan trening. Je li to istina? Da, trudila sam se biti redovito na svakom treningu. Bilo kiša, bilo snijeg, ja došla, trenerica bi se čudila, pa baš koliko je to silna volja doći na trening, vježbati, dati sve od sebe. Jednostavno, to je velika volja. Pa jasno da je. I da je veliko nevrijeme, ja ću doći na trening. 2020. godine hoćete li se uspjeti kvalificirati za Tokio, za Paraolimpijske igre? Vjerojatno je to jedan od ciljeva. Svjetsko zlato i otići na Olimpijske igre. Pa za sada još ne znam, ali... Ako ne propuštate nijedan trening, ja vam garantiram da ćete se naći u Tokiju. Pa da. Koliko zdravstveno treninzi svih onih osoba koje se odluče baviti ovim sportom mogu utjecati na njihovo zdravlje? Vi ste i doktorica medicine, to nismo rekli. Ne, ja nisam doktor medicine. Doktor medicine je napisao recenziju knjiga. Naš predsjednik, ja bih se dodao, naš predsjednik Hrvatskog para tekvando saveza. Znači, evo konkretno, kod Biserke već možemo krenuti od onoga prvoga što je svima vidljivo, a to je gubitak
kilograma. Biserka je izgubila 50 kilograma od kada se bavi. Ma dajte Biserka. Da. Idem ja kod vas u klub. Dakle, kroz te 3 godine 50 kila je otišlo dolje, što je vrlo dobro. A i kvaliteta života u svakom smislu je svakako se podigla. Biserka, želimo vam puno sjajnih rezultata i dalje vama i vašim suborcima u klubu. A evo i vama puno uspjeha s ovom knjigom. Hvala vam puno. Hvala. Hvala vam. Hvala lijepo.